Pozivam predsjednika Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, gospodina Tomislava Žigmanova, da nam se kratko obrati. Izvolite. Dragi domaćine, poštovani predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice, gospodine Plenkoviću, uvaženi uzvanici i gosti ovoga velebnog skupa, cijenjeni izaslanici 20. općeg sabora Hrvatske demokratske zajednice, hvaljen Isus i Marija i dobar dan. Sve vas skupa pozdravljam u ime Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, vaše sestrinske stranke i jedine relevantne političke organizacije Hrvata u Republici Srbije, u ime predstavnika drugih hrvatskih institucija i organizacija iz Vojvodine, ovdje nazočne predsjednice Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasne Vojnić, te u svoje osobno ime. Najprije velika hvala na stalnom uračunavanju i nas sa istoka za ovakve svečane prigode. Hvala na pozivu za ovaj skup, vaše snage i jedinstva. Hvala na prilici biti ovdje i svjedočiti posvećenosti vrijednosti demokracije i borbi za dobro Hrvata, ma gdje oni živjeli, od stožerne političke stranke u Republici Hrvatskoj. Hvala i na časti obratiti se s nekoliko riječi. Hvala predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice gospodine Plenkoviću na svemu i za sve što ste činili i činite, a činili ste i činite mnogo za hrvatski narod u Vojvodini, to jest Republici Srbiji. Hvala i svim dopredsjednicima, članovima predsjedništva, Nacionalnog vijeća za djelatnu pomoć, čega također Bogu hvala nije manjkalo. Hvala svim dužnosnicima Hrvatske demokratske zajednice koji su na vlasti na nacionalnoj, županijskoj i lokalnoj razini na dosadašnjim podrškama u našim nastojanjima. Najiskrenije svima na tomu još jednom velika hvala. I sada i ovdje treba osvijestiti da zbog različitih nepovoljnosti društvenog ambijenta i ukupnih prilika u Srbiji koji se mijenjaju i koje mijenjamo na bolje, opstojnost i razvoj Hrvata u Vojvodini i nadalje su uvelike izvjesni uz vaše podrške. Naši napori da očuvamo hrvatsko ime i izgradimo perspektive za hrvatski narod na krajnjem istoku hrvatskog etničkog prostora čine se uspješnijim uz vašu pomoć. Naša nastojanja da kvalitetno odgovaramo na izazove pred kojima se nalazimo jednostavnije i lakše i one se ostvaruju na taj način kada ste uz nas i sa nama. Nije samo riječ o izgradnji naše matice Hrvatskog doma u Subotici koju je izdašno financirala vlada Republike Srbije, Hrvatske i kojega smo na primjeren način svečano i u radosti otvorili te nastavku podrške realizacije kapitalnih projekata kao što su izgradnja vrtića u Subotici i Tavankutu u kojima se odgojno obrazovni proces odvija na hrvatskome. Ne radi se samo o šokačkim kućama, centrima lokalnih zajednica u hrvatskim naseljima s lijeve strane Dunava koje su financirane od strane Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije te nekoliko gradova i općina, a od ove godine ćemo zahvaljujući vladu i premijeru Plenkoviću, prenijeti ovo iskustvo izgradnjom malih matica u 7 naseljenih mjesta u Bačkoj, Banatu i Srijemu. Ili uspostavi razvoju programa prekogranične suradnje između Republike Hrvatske i Republike Srbije, koji se ove godine već treći puta uspješno ostvaruje za dobro Hrvata u Vojvodini i uz 3 puta uvećana financijska sredstva. Nije riječ ni o financiranju udžbenika,
besplatnom prijevozu učenika, kvotama za upis na hrvatska sveučilišta, stipendije za studente, Hrvate koji studiraju na vojvođanskim i srbijanskim sveučilištima, novoj mjeri podrške po našu budućnost čini nam se od odsutne važnosti koja postoji od ove akademske godine. Ne maloj i redovitoj financijskoj podršci kadrovskog snaženja te stalno rastućoj podršci području kulture Hrvata u Vojvodini. Riječ je i o uvećanoj stalnoj političkoj podršci, osnaženoj političkoj, prijateljskoj komunikaciji s ključnim čibenicima vlasti na svim razinama državne uprave, narasloj spremnošću da nam se bude na pomoć, učestaloj vidljivosti u hrvatskim medijima, raširenom osjećaju za nas, što nas sve skupa tamo čini snažnijim, bodrijim i uspješnijim u artikuliranju naših interesa koji se okupljaju oko napretka i razvoja hrvatske zajednice u čemu bilježimo nemale uspjehe. Poštovani sudionici 20. općeg sabora Hrvatske demokratske zajednice, morate znati, upravo smo zbog svega navedenoga više to što jesmo danas. Unutar nas dobro poslužena zajednica s ostvarenom visokom kohezijom, zajednica s respektabilnim institucijama na čelu sa Hrvatskim nacionalnim vijećem, zajednica koja može kvalitetnije odgovarati na izazove, zajednica koja bilježi uspjehe i kroničari postignuća, zajednica koja uspijeva, unatoč i dalje brojnim otegotnim okolnostima, ostvarivati i potvrđati svoju političku relevantnost, zajednica koja je imala i još danas ima i ministra u vladi Republike Srbije. Ali mi smo zajednica, hrvatska zajednica, koja još uvijek pred sobom ima velike zadaće. Zajednica koja hoće nastaviti ostvarivati svoje snove i rasti. Zajednica koja je i dalje u vrtlogu silnih vjetrova. Zajednica koja je izložena gdjekada i pogibeljima. Zajednica kojoj je i nadalje potrebna pomoć i podrška iz domovine. Znademo da je u vodstvu i članstvu Hrvatske demokratske zajednice imamo u Andreju Plenkoviću, nesvakidašnjoj političkoj osobnosti, uzoru mnogima od nas, na kojega i vi, kao što smo i mi, trebate biti itekako ponosni. Stoga nam onda samo preostaje da se za isto, a na opće dobro sviju nas, vama gospodine predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice, dragi Andreje Plenkoviću, i svima vama ovdje nazočnima preporučamo i nadalje. A mi ćemo vama s naše strane u domenima naših naraslih moći isto tako uzvraćati podrškama. Živjeli i svako vam dobro svima u svemu i svakako.